Dobar dan i dobrodošli u svoj 51. Pascal tutorial iz Pascal serije tutoriala koje me je donio Renesas in Croatia. U ovom tutorialu ćemo ponavljati sve ono što smo naučili u ovoj seriji tutoriala. Znači, ova serija tutoriala je gotova, zato što u biti mislim da je to. Znači da ne trebamo više ništa puno učiti. Što se tiče zadataka za grafiku i znači pokazivače, tu baš nema nekih zadataka. Mislim, mogli bi mi to napraviti neke zadatke, ali gledajte, sve vam se svodi u biti na one zadatke koje smo rješavali. Znači, ako vam i piše recimo neki zadatak, ne znam, u datoteku napiši to i to, to će se većinom sastojati od toga da vi recimo napravite ne znam, neki string i onda da taj string prekopirate u datoteku ili tako nešto. Znači, sve će se bazirati na logici, a tu logiku ćete ostvariti uz pomoć onih zadataka koje smo već rješavali. A onda implementacija grafike ili implementacija datoteka, to znači uz par naredbica jednostavno riješite. Eto, tako da mislim možemo rješavati neke zadatke, ali nema baš posebnih zadataka za to. Normalno mogli bi recimo iz grafike rješavati neki zadatak, ne znam, nacrtaj krug tog i tog radijusa ili ne znam, iz pokazivača napravi pokazivača na tu i tu varijablu, ali većinom će vam se, kažem, zadaci svoditi na razmišljanje, znači da vi stvorite svoj algoritam i većinom će vam osnova biti petlje i izjave. A mi smo za petlje i izjave radili zadatke i radili smo zadatke za one složene tipove podataka, znači za stringove, rekorde i tako dalje. Nakon toga smo isto napravili jedan zadatak. Tako da kažem, mislim da je potpuno nepotrebno raditi zadatke isključivo za neku ovu cjelinu, zato što ona dođe samo kao dodatak. Znači, vama program kaže, vama to jest zadatak kaže, ne znam, napravi program koji će od tog i tog broja napraviti to i to i onda to zapiši u datoteku. Znači, zapisivanje u datoteku je nešto najlakše u tom zadatku. Vi prvo morate smisliti algoritam koji će raditi to i to, a tek onda to zapisujete u datoteku. Ok, znači to zapisivanje u datoteku je zapravo nešto što kad jednom naučite sintaksu, to je to. A znači ovi zadaci, to se već treba vježbati. Znači ovo da napravite nešto s tim brojem, to onda morate malo razmisliti koju ćete petlju koristiti, kako i tako dalje. Eto, tako da ja mislim da je rješavanje zadataka za ovaj dio gradiva ne da je nepotrebno, nego da u biti taj dio gradiva u zadacima dolazi samo kao dodatak. Tako da stvarno mislim da ne bi bilo dobro da netko uči, znači da mi sad rješavamo zadatke isključivo iz nekog dijela gradiva, nego je bitno da spajamo. Znači, sjećate se u onom zadatku sa stringovima, mi smo u tom zadatku spojili for petlju, if, izjavu i stringove. Znači, tako treba zadaci ići, da se sve spaja. A sad ako bi mi radili zadatke isključivo za grafiku, isključivo za ovo, isključivo za ono, nema koristi od toga. Znači, zadaci, one koje smo riješili, sam vam pokazao, znači, na primjerima, a kažem, ako vam i u zadacima dođe nešto poput grafike ili datoteka, to će biti onako usputno. Ok, znači eto, tako je moje mišljenje o zadacima i eto, ako ste se pitali gdje su nestali zadaci, ja sam vam sada rekao zašto ih nije bilo. Ok, znači idemo sada ponoviti sve ono što smo naučili u ovoj seriji tutoriala. I to ćemo onako na brzinu, jer vam želim reći još dvije stvari, tako da postanete potpuni master Pascala. Znači ovako, prvo smo instalirali program, to jest preuzimali ga s interneta, nakon toga ste ga vi instalirali, onda smo provjeravali radili sve, kad smo vidjeli da radi, onda smo krenuli dalje. Znači, razlika između write-a i write-ln-a, write ispisuje i ostaje u istom redu, write-ln ispisuje i ide u drugi red. Razlika između read i read-ln-a, upitnik, read
Znači, ako imamo dvije varijable x i y i ako ih upišemo odvojene razmakom, read će uzeti prvu varijablu za x, drugu varijablu za y, a read-len će zahtijevati da svaka varijabla bude u zasebnom redu i sve ono desno od razmaka će ignorirati. Jedna stvar koju bih vam htio reći je da kad smo imali realnu varijablu i kad smo u nju pohranjivali nešto, recimo r je jednako recimo 9 podijeljeno sa 6. I onda kad sam to je ispisalo, znači write-len r, znači rekao sam da za ispisivanje koristite write-len, za upisivanje write, za upisivanje read. I vidite da ovo nešto 1,500e, ok. Ja sam vama rekao da vi koristite 2.4.2. I onda sam vam rekao da se ne zamarate što je ta četvorka. Pa sad je vrijeme da se zamaramo. Znači, na samom kraju, kao nagrada što ste izdržali uz ovako nepopularan i nekorišten jezik, reći ću vam što je ova četvorka. Znači, ova četvorka kaže da će 4 znamenke biti lijevo od decimalne točke, a 2 znamenke desno od decimalne točke. Znači, prva četvorka kaže da će 4 znamenke biti lijevo od decimalne točke, a ova tu dvojka kaže da će biti 2 znamenke desno od decimalne točke. Znači, ovo je broj znamenki koji može biti lijevo od decimalne točke, broj znamenki koji može biti desno od decimalne točke. I recimo da smo mi tu stavili 3, 2 i sad recimo da smo upisali 900. Ok, 900 podijeljeno sa 6, opala. Compile and run, ne rebuild all, dobijem 150.00. Znači, prvi broj znamenki koji je lijevo od decimalne točke, broj znamenki koji je desno od decimalne točke. Eto, sad i to znate, ali nije to sve. Imam ja još jednu stvar koju vam želim reći. Ok, naravno nije nešto sad nije sad neka stvar iz mog privatnog života ili tako nešto. Ok. Uglavnom, u svakom slučaju, i da je iz mog privatnog života vjerojatno bi bila neka zabavna činjenica koja mi se dogodila ili prilikom programiranja ili prilikom nekog drugog događaja u životu, ali bitno je da je smiješno, zato što kom se da slušat priče koje nisu smiješne. I to u video tutorialu. Mislim, ako sam došao gledati video tutorial, onda nek bar bude i malo nečeg smiješnog, bar malo, ako ne, onda idem iz video tutoriala, neću više nikad gledati video tutoriale i to je kraj. Ok, znači, idemo sada dalje. Kad smo to naučili, u biti učili smo stvarno puno stvari. Učili smo aritmetiku, znači plus, minus, množenje, dijeljenje cijelobrojnih broja div, dijeljenje realnih brojeva ovo i mod podijeli dva broja i ostavi nam ostatak. Onda smo učili, znači nakon toga if izjavu, to jest učitavati varijable, onda smo učili if izjavu, znači if, uvjet then, ako želimo else moramo zapamtiti da znači naredba iznad nema točke zareza, pay attention, i uglavnom znači naredba iznad ne smije imati točku zarez i onda znači napišemo begin i end. Ako ne znate što znači pay attention, to znači obratite pozornost. Ali kao što sam i rekao, ako želite biti programer, bilo bi jako dobro naučiti engleski, inače bi mogli imati problema. Ok, znači kad smo to riješili, onda smo učili while do petlju, znači while uvjet do i onda begin end i repeat until uvjet, ne uvjet nego uvjet, i rekao sam vam da će se tijelo repeat until petlje izvršiti barem jedanput, a da će se u while do petlji uvjet izvršiti samo ako je na početku točan. Znači, ako mi u početku zadamo netočan uvjet, tijelo while do petlje se neće izvršiti ni jedanput. A da u početku zadamo isto netočan uvjet, ali da to napravimo u repeat until petlji, ovdje će se tijelo repeat until petlje barem jedanput izvršiti zato što nema veze sa uvjetom. Ok, znači nema veze, to jest ne da nema veze sa uvjetom, nego pogledajte, sad kad vratim to sa CTRL-Z, vidite da mi je uvjet tu dolje. Znači,
kod while do petlje je uvjet gore i onda on odmah u prvoj liniji koda provjeri je li dobar uvjet, ako nije preskoči. A ovdje će se prvo izvršiti i tek onda će se provjeriti je li dobar uvjet. Ok. Onda idemo dalje, onda smo učili to, onda smo učili for, onda smo imali recimo varijabla x jednako 1, tu 10 do, begin end i onda smo imali down to. Down to je u biti samo od većeg prema nižem, od većeg prema manjem. Ovdje od manjeg prema većem, a u for down to je od većeg prema manjem. Ok. I to je to. Onda kad smo završili s petljama, mislim da smo onda učili funkcije. Znači, funkcija se piše function, onda ime funkcije, onda tu idu argumenti, znači ovdje idu argumenti i ovdje ide povratni, pošto se funkcija pretvara u varijablu na kraju, ovdje idu lokalne varijable i onda ovdje ide begin end. I funkciju pozivamo sa ime funkcije i proslijedimo argumente koji trebaju. Znači ovako, ime funkcije i onda unutra argumenti. Ok. I imamo proceduru, znači procedura ide procedure. Inače u funkciji se argumenti odvajaju točkom zarezom, a u proceduri ide argument 1, argument 2, dvotočka recimo integer i onda ide točka zarez i onda ide var nešto, to jest izlazna varijabla, dvotočka recimo integer. I integer, ok, malo više typo-a. U svakom slučaju, da, i procedura nema ovaj tu povratni tip, nego je tu odmah točka zarez. I znači kod funkcije, kad se i kod funkcije napiše povratni tip, ide točka zarez na kraju. Znači, kada prosljeđujemo nešto u proceduri, to ide znači iz naše glavne funkcije ovdje i onda ide iz izlazne varijable do glavnog programa. Znači hop, hop, ako imamo recimo dva argumenta, hop, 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 ali onda ide hop, znači iz procedure u glavni program. Dok u funkciji promet je jednosmjeran, to jest promet ide samo od glavne, znači od glavnog programa do funkcije. Ok, nakon toga smo krenuli učiti nizove, znači kako se napiše niz i znači radili smo unos, sortiranje, dobro, to sad ne ponavljamo. Znači kako se pravi niz dvotočka array of i onda to jest ovdje ide broj elemenata of i onda čega, recimo integer, karakter i tako dalje. To je to. Onda što smo učili nakon niza, učili smo string, znači recimo s string, onda smo učili set, znači recimo kako se to zove na hrvatskom, set, skup, znači set of i onda smo recimo napisali set of 1 do 100, ok, 1.100. Onda smo učili rekorde, znači da bi napisali neki rekord moramo tu gore napisati type, znači ovdje napišemo type i onda recimo osoba jednako rekord i onda ta osoba ima ime, recimo string i tako dalje i tako dalje. Sad tu pišemo što god želimo. Onda nakon toga smo, ja mislim, učili datoteke, ako se ne varam. Da, i tu je stvar isto koju sam želio reći kod datoteka. Znači, kad sam ja sam napisao recimo datoteka file of real, recimo sad to. Prva stvar koju sam vam već rekao je da kad sam ja pisao rfile, ja sam napisao ovdje dvotočku, ali tu zapravo ide znak jednakosti, znači file of real, da možemo zamijeniti onda ovo file of real sa rfile, znači datoteka rfile, ok. I kad sam ja pisao assign, znači kad sam ja dodjeljivao datoteka nekoj fizičkoj datoteci, recimo igrači.dat, znači ova ekstenzija, znači ja sam stavio .dat, ali vi možete bilo koju ekstenziju hoćete, to može biti .sav, kao saved game, znači .txt, to može biti bilo koja ekstenzija koju želite.
ok, znači to ne mora biti nužno .dat ekstenzija, ali ja sam ju stavio jer eto navikao sam se na nju. Ako želimo pisati, to jest ako želimo kreirati datoteku koja ne postoji, napišemo rewrite datoteka i damo znači programu nekakvu realnu varijablu, recimo r_real, i onda stavimo recimo r:9 cijelih 77 i onda napišemo samo write datoteka r, znači u datoteku upisujemo tu i tu varijablu i onda napišemo close datoteka. Nadalje, ako želimo otvoriti postojeću datoteku, onda napišemo reset i onda napišemo ovako, znači onda napišemo ovu petlju. Napišemo while not eof datoteka. Eof je zastava koja označuje dok se nije došlo do kraja datoteke, napravi ovo i onda begin end i onda što da napravi, onda fino neka read, znači neka učitava iz datoteke i onda možemo recimo napisati write-ln, recimo broj, dvotočka i onda napišemo r. Ok, ali možemo naravno napraviti svoj slog, kao što smo mi napravili svoj slog igrač i onda smo napravili svoju datoteku. Znači još jedan put ponavljam, ekstenzija je proizvoljna, znači to vam nisam naglasio. Ok, i onda smo koristili grafiku, nju smo ponovili u prošlom ponavljanju, znači ako želimo koristiti grafiku napišemo uses graph, ok, onda imamo znači nekakve varijable, znači možemo imati varijable driver, mode, znači to će nam biti small int, da ne bi dobivali probleme, i onda tu napišemo znači graph mode i onda napišemo driver mode, onda napišemo init mode, znači driver mode i onda ide path, ok, i onda napišemo ovdje ispod, znači da nam se pauzira, close graph. I onda ovdje idu sve naredbe. Ok, znači naredba za micanje move to, naredba za micanje do linije line to, naredba za crtanje linije od točke do točke line, naredba za crtanje pravokutnika rest angle i naredba za krug circle. I sad svako ima određeno parametara. Sad da ne ponavljamo sve s pokazivačima, samo ću proći znači one osnovne stvari. Pokazivač koji pokazuje na integer će se kreirati ovako, pokazivač, i napravimo ovo i napišemo znači integer i taj pokazivač pokazuje na integer. Ako želimo recimo zadati njemu memorijsku adresu varijable x, napišemo pokazivač dvotočka dvotočka jednako znači x at x, jel tako, at x, to jest ne dvotočka nego pokazivač jednako ili dvotočka jednako. Vidite, to je sad pitanje. Mislim da je dvotočka jednako. Da, mora biti dvotočka jednako, jer inače ne bi radilo. Ok, uglavnom, morao sam proći kroz 50 tutoriala u vrlo kratkom vremenu, pa malo sam se zbunio. U svakom slučaju, ako nije dvotočka jednako, nego ako je samo jednako, onda znate da sam pogriješio. Znači, čekajte, ajde probat ćemo ovako. Maknut ćemo ovo za grafiku i probat ćemo compilat pa ćemo vidjeti da li ide dvotočka jednako ili jednako, iako nekako kao da jednako. Nije, dvotočka jednako. Znači, ovime, ok, znači stano kažem ispričavam se, ali dosta je teško proći, pogotovo kroz jezik koji ne koristite, koji niste koristili dosta dugo, i onda proći kroz 50 tutoriala je u vrlo kratko vremena je pa poprilično, nije teško, nego stvar je u tome da jednostavno tako nekad mozak vam jednostavno zablokira. Ok, znači, no eto, navikli ste to sa mnom, ipak sam ja poznat po brain fartovima. Uglavnom, u svakom slučaju, pokazivač od x, to znači da smo zadali pokazivač, znači da smo tom pokazivaču zadali memorijsku adresu varijable x. I sada, ako bi mi željeli recimo promijeniti tu vrijednost, onda bi stavili pokazivač, ovo tu jednako
sad recimo 200 i to znači da bi x poprimio tu vrijednost. Ok, za ispisivanje adrese funkcija addr i ako inkrementiramo i dekrementiramo ne ide za 1 nego ide za broj bajtova koji zauzima varijabla. Zaboravio sam jednu stvar reći kod stringa, znači ako kreiramo string, recimo string, zaboravio sam reći da u biti postoje funkcije za string. Znači najvažnije sam rekao length, length, concat koji spaja string sa stringom i upcase, znači koji pretvara sva slova u velika slova. Ali naravno postoji više funkcija, sve sam funkcije rekao u tutorialu. I još jedna stvar, to su vezane liste, znači to je kad napravimo rekord, znači idemo napraviti neki rekord, recimo osoba jednako rekord, ona će sadržavati ime, recimo da će to biti string i sadržavat će sljedeći, to će biti pokazivač, znači to će biti pokazivač na osobu. Ok, znači to će biti pokazivač na osobu. Idemo end, onda idemo tu napraviti znači dva pokazivača, početak liste i trenutni slog, to će nam biti pokazivač osoba. I onda napravimo ovako. Prvo napišemo new trenutni slog. Znači naredba, to je funkcija new, nam rezervira mjesto za mjesto u memoriji za ovaj tu trenutni slog. I znači mi kada rezerviramo mjesto za trenutni slog kažemo da u biti samo to kažemo, rezerviramo mjesto za trenutni slog. Nakon toga ide trenutni slog, znači trenutni slog, onda ide ovaj znak, točka, ime i sad stavimo ime koje želimo, recimo stavimo Marko i onda nakon toga idemo trenutni slog, točka, sljedeći, znači sljedeći, dvotočka jednako, početak liste i onda stavimo početak liste, dvotočka jednako trenutni slog. Znači ovako dodajemo elemente na vezanu listu. Znači prvo rezerviramo memoriju, stavimo novo ime u listu, znači stavimo u listu, onda kažemo da će sljedeći, znači da će sljedeći, da će ovaj tu pokazivač, znači sljedeći biti jednak početku liste. A zašto? Kako će sljedeći biti jednak početku liste? To je vas zbunilo. Znači zašto sam stavio ovo na početak liste? Pa zato što se elementi dodaju s lijeva, ne s desna. Znači ako ja dodam novo ime, to novo ime će biti dodano s lijeva, ne s desna. I onda će to novo ime biti jednako trenutnom slogu. Znači, trenutni slog će biti jednak početku liste. I sad, ako ja ovo kopiram, znači ako izbrišemo ovo, naravno, i ako ja sad ovo tu kopiram, znači desni klik copy, i ako ja sad ovo tu, znači pastam, desni klik, ovdje tu ide, desni klik paste, i stavim recimo neko ime, recimo Janko, onda će meni sljedeći biti jednak početku liste, a početak liste će biti jednak trenutnom slogu. Znači, sada će Janko biti na početku liste. Zašto? Zato što se elementi dodaju s lijeva. Znači, bit će ovako Janko Marko. Ne Marko Janko, nego Janko Marko. Eto, probao sam ovo je, kažem, stvarno najkompliciraniji dio. Znači, uzimamo memoriju, stavljamo ime s lijeva, a pošto smo dodali ime s lijeva, onda je logično da će nam to s lijeva sada biti početak liste. Znači da nam neće ovo skroz desno biti početak liste, nego da će nam ovo skroz lijevo biti početak liste. I to onda napravimo. Znači stavimo taj sljedeći na početak liste i onda kažemo da je početak liste jednak trenutnom slogu. Eto, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial. Nemojte se zaboraviti pratiti na moj kanal Renaissance in Croatia i doviđenja.